Ovako, prije svega treba početi od međunarodnih dokumenata. Njih je nekolicina koje govore o pravu na slobodu savjesti uz vjeroispovijest i slobodu mišljenja. I to su jedna od rijetkih prava ljudskih koja su neograničena. Dakle, ni u kojem slučaju ih se ne može ograničavati. Što se tiče Hrvatske, Ustav Republike Hrvatske jamči pravo slobode savjesti i ne samo što ga jamči, nego isto tako u skladu i u duhu sa međunarodnim dokumentima koje obvezuju Hrvatsku, a posljednji među njima je povelja Europske unije za zaštitu temeljnih prava, isto tako govori o neograničavanju. Što se tiče ostalih propisa koji u ovom trenutku postoje u Hrvatskoj, više je tu propisa, zakon o liječništvu, o primaljama i tako dalje, etički kodeks, i u svima njima je jasno izrečen stav da se svatko ima pravo prizvati na savjest. Savjest je nešto što je imanentno razumnom čovjeku. I u trenutku kad ja tu savjest imam, a svi je imamo, ona nema nikakve vrijednosti ako se na nju u nekom trenutku ne mogu prizvati. Dakle, ako ne mogu se izuzeti od nekih postupaka koji su u suprotnosti sa mojom savješću. Ono što vjerujem vi ciljate i kako ste postavili pitanje vezano uz pobačaj, činjenica je da ovdje imamo pravo žene, kako je sada regulirano, na pobačaj, govorim samo o ovom regularnom, ajmo reći, pobačaju do 10 tjedana, a s druge strane imamo liječnike, primalje i tako dalje, zdravstveno osoblje koje to ne želi činiti. Oni imaju pravo i odgovorno tvrdim da bilo kakvo sustezanje prava na priziv savjesti u ovom slučaju bi bilo protuustavno. I čak ću upozoriti da svih 27 članica Europske unije reguliraju pravo priziva savjesti. Pitanje. Gospođa Horvat Vukovec, katedra za ustavno pravo, rekla je: dijete ne postoji dok se ne rodi, nema pravnu osobnost. Slažete li se s tom izjavom? Uopće se s time ne slažem, uz uvažavanje moje drage kolegice. Činjenica je da, evo, upravo smo pred obranom jednog vrlo zanimljivog doktorata koji je dokazao osobnost nerođenog djeteta. Ono što u tom procesu koji traje 9 mjeseci moramo razlučiti da ono što je u ženinom tijelu, u njezinoj maternici, nije ni stvar, ni biljka, ni životinja, nego nešto što se naziva ljudsko biće. Ne postoji trenutak u 40 tjedana trudnoće kad ćemo mi reći: e, do sad nije bio, a sad od, ne znam, 38. tjedna je. Što je onda bilo prije toga? I ja bih samo upozorila na jednu stvar koja se možda smetne vrlo često s uma, da od onog početka začeća, je li, života, pa do naše prirodne smrti ili smrti općenito, svi se mi razvijamo. Nitko od nas nije bio isti danas, prije 10 godina, 20, niti u majčinom tijelu, niti ćemo biti isti za 10, 20 godina. Štiti li bilo kakva konvencija, znači gospođa se zapravo ne govori o biologiji, nego o pravnoj osobnosti? Da li bilo koji dokument pravni govori o nerođenom djetetu? Da, puno dokumenata govori, uključujući konvenciju o pravima djeteta koja je u velikoj, velikoj, znatnoj većini posvećena živorođenoj djeci, ali isto tako se poziva u svojoj preambuli, a to je uvijek ono što je jako važno kod međunarodnih dokumenata, na zaštitu nerođenog djeteta. U smislu, naravno, to se uvijek povezuje jer i opstanak djeteta ovisi o životu majke, je li? Dakle, da se pruži sva prenatalna skrb djeci prije rođenja.